kakve se to trube iz daljine čuju, kakvi li to zvuci glasno odjekuju. U prekrasnom dvorcu šta li se to zbilo i šta li se to tako važno dogodilo da već od jutra rana pristižu sa svih strana gosti sa darovima. Srećom smo saznali i reći ćemo svima. Kraljici i kralju kćerka se rodila i zato je u dvoru velika radost bila. Iz krajeva raznih stigoše uzvanici, vitezovi, dame, sjajni dvorjanici, a pored njih došle i predobre vile, što su svoja krila nad kolijevkom zlatnom brižno nadkrivile. Upravo je vila 12. po redu želje govorila. Vitka nam porasti, kano tanka jela, obraza rumena i srca vesela, nek ti kolo sreće vječno se okreće. Jedva zadnje riječi dobra vila reče, kad se nešto desi što sve poremeti. U dvoranu sjajnu odjednom uleti neka vila ružna i poput aveti, crna kogar noći, nad kolijevkom se ustoboči. Mene zvali niste, zato ukleti ste. Ova kćerka vaša pod mojom vlašću biće. Čarum, larum, čara, lara, u 15. ljetu život izgubit će. Baš te žalim, nesretnicu. Ubošćeš se na preslicu. Čarum, larum, čara, lara. Čitav dvor se uplašio i kolijevci poletio da zaštiti malo dijete od te vile zle uklete, koja nesta iz dvorane kao prikaza iz mraka. Srećom dobra vila priđe poput sunčanog traka. Nad usnulom djevojčicom kao dobra straža stane pa prozbori. O, dobre sile svijeta, čuvajte ovo dijete od strašnih sila što mu prijete. Pa ako doći mora i taj nesretni dan, nek makar 100 ljeta umjesto smrti, vlada tek san. A kralj se prestraši jako proroštva vile zle i dade spaliti redom u zemlji preslice sve. Žene su prestale presti, sukati vunu i tkati i nije se više čulo da zuje kolo vrati. Al nitko čuo nije kako se vila zla u kući mračnoj smije. Sreće ti žene kralju preslice svoje dati i vatra će ih progutati. Ali za preslicu jednu, otrovnu, zaoštrenu, ti nikad nećeš znati. Kako sam rekla kralju, onako mora biti. Kad 15 godina prođe, kćer ću ti usmrtiti. A mala je princeza rasla i rasla. Godine prolazile i ona ponarasla. Kakva je bila? Lijepa i skromna, dobra i mila. Ljupka, pametna, vedra i sretna. Mnogo je toga željela znati, vezove vesci, svirati harfu i pjevati, u vrtu cvijeće njegovati. I tako je polako stigao svečani dan, krasne princeze mlade 15. rođendan. Čuje se kako glazba radosno svira, i dvor je sav u sjaju i prepun kavalira, vitezova i dama, i svi su opet došli sa darovima i čestitkama. Svud oko dvorca cvjetaju bezbrojne ruže, a oblaci, labudi bijeli, iznad brežuljka kruže. U jednom trenutku kraljica svome mužu poluglasno veli. Čini mi se, kralju, da se dvor skupio cijeli,
i da bi znak se mogao dati, kako bi kćerka mila pjesmicu svoju ljupku mogla otpjevati. Imate, kraljice, pravo. Odmah ću želju vašu osobno obznaniti. Predragi gosti moji, ugledni uzvanici i dvorski odličnici, kako bi slavlju ovom svoj skromni prilog dala, princeza naša čedna bila je nadasve vrijedna i s kraljicom je maljkom pjesmicu uježbala. Leptir se krasnoj ruži, žalostan, jada i tuži. Kratak je život moj, al nije kao tvoj. Ruža je tužna sada, djevojci mladoj se jada. Sve nuđu rano ja, za jedan dan il dva. Pa ipak leptir i ruža, krase nam ovaj svijet i oku veselje pruža i najmanji stvor i cvijet. Djevojka vrtom šeće, stane i šapatom reče, kako je ovaj svijet pod suncem tako lijep. La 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 la. Pa ipak leptir i ruža, krase nam ovaj svijet i oku veselje pruža i najmanji stvor i cvijet. Djevojka šeće, stane i šapatom reče, kako je ovaj svijet pod suncem tako lijep. La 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 la, kako je ovaj svijet pod suncem tako. Dugo su pljeskali svi i nisu pravo znali bili priznanja više pjesmi ili kraljevni dali. A ona čestitke primi i ode zarumenjena u kutak sjajne dvorane da se od svega smiri. Onda se nečega sjeti i gotovo poleti stepenicama što vode do kule u visinu, razmišljajući poluglasno. Skoknuću časkom gore na zrak i na svježinu. Tamo je tako krasno i vidik se pruža sa kule u daljinu. Odjednom s desna spazi vrata jedna, uzana, tjesna i poluotvorena. Zaviri i začudi se. Sobica neugledna, a u njoj stara žena sjedi i nešto radi. Oprostite, nisam znala da nekog ima za tim vratima. Samo ti uđi, ljepotice. A što vi radite ovdje? I sasvim sama? I zašto niste u drugim odajama? Dobro mi je i ovdje, dijete moje. Tu godinama predem na kolovratu starom predivo svoje. To prvi put sad vidim u svom životu tu spravu čudnu. Nije ni čudo, dijete, jer je kralj bio, kad mu se rodila kćerka, sve preslice uništio. Preslice, kažete? Tu mnogo stvari ima. A koja je preslica baš? Lijepo je od tebe da želiš sve da znaš. Evo, preslica to je. Samo je oprezno primi u ručice svoje, jer drvce je zaoštreno. Kraljevna preslicu uze u ruku svoju bijelu, al kobno zlo se desi. Nevješta takvom dijelu ručicu ubode si. I tako se ipak 15. ljeta zbilo ono što davno, davno po zloj se vili navijestilo. Od uboda posrne,
k vratima krene i dospije da te kreći. Što mi je to? Učinila sam zlo. I tako mi se spava. Kao ptičici blago joj klone glava i ona napodpade. A istog časa u dvoru sav život, svaki pokret odjednom stade. U tom trenutku usnuše dugim snom kraljica, kralj i redom gosti svi. A pored njih ustaji konji, u dvorištu psi, muhe na zidu, na kuli golubovi. U peći zgasi se vatra i dim nad krovom presta da plovi. Pečenje više ne cvrči, ni juha se ne pjeni, a kolači istom, ah kakva šteta, ostaše ne pečeni, a torta nenačeta. Glavni je kuhar nešto ljutit bio i taman kad je pomoćnika malo kuhačom dohvatit htio, ruka mu osta u zraku, tako se ukipio nalik na neku kvaku. Čak se i vjetar vani na jednom stiša. A san uhvati naglo iza lutalog miša. Bio je jadan gladan i privukao ga je miris slatkiša. Započe tako u dvoru i oko njega dugi stoljetni san, prema proroštvu što izreče ga na prvi rođendan vila dobra i vila zla. Padali snjegovi mnogi i kiše bezbrojne lile, i godine u nizu prolazile, a oko krasnog dvora živica divlja rasla i uvispo narasla, i zidove i vrata visinom nadvisila, i sva se splela, preplela, i šiblje moštrim gustim sve ulaze prekrila. Hiljade ruža sred parka što nekoć divno su cvale, bezbrižne ruke vrtlara sada su podivljale, i grane prepune trnja u zrak se propinjale. Kad se kažu čulo, kao da netko iz dvora tajanstven došaptava. Dalje, samo dalje od mjesta ovo, u kom se duboko, duboko spava. Carstvom se glas pronese o kraljevni lijepoj, mladoj, zaspaloj, začaranoj. Otrno ružici, kakvo su ime dali princezi djevojčici. Ponekad vitezovi smjeli do dvora dolazili i mačem trnje sjekli, kako bi unj dospjeli. Al sve im zalud bješe, u dvorac ne dospješe. A onda jednog dana, sva suncem obasjana, pojavi se pratnja viteza nekog iz carstva nepoznata. Na konju ko noć tamnom, kraljević blijedi jaše i odvojeno drugih sa čežnjom u duši pjesmu pjevuši. Ja crno konja jašem po čudnom carstvu tom, u kome priče zbore o udesu zlom. Ja crnog konja jašem i tražim tajni dvor, u kome dugo sniva prekrasan stvor. O, kad bih vidjeti mogo tu kraljevnu iz bajke, crnog bih konja dao, bijelo bih jašio dalje. Ja svijetom tako ide i snivam samo nju, na crnom konju tražim ljepoticu tu. O, kad bih vidjeti mogo tu kraljevnu iz bajke, crnog bih konja dao, bijelo bih jašio dalje. Ja svijetom tako ide i snivam samo nju, na crnom konju tražim ljepoticu tu. Pjevao kraljević tako i stigao pred dvor. Kad li odjednom pred njim, ko da iz zemlje niknu, čudan se pojavi stvor. Tajanstvena žena u bijelo obučena i kao da ima krila. Il mu se samo takvom na suncu jarkom pričinila? Kraljević iznenađen, jedva se nekako snađe. Dopustite, ako smijem da nešto priupitam. Iz drugog carstva ja sam, i zemljom ovom se skitam, tražeć dvor začarani.
Rekoše da je blizu, negdje na ovoj strani. Vaša je visost na dobrom putu i srećom ste se obratili meni. Pred vama stoji dvor dugotraženi. O, hvala neznana gospo. Ali kako ću ući kroz zid taj što ga brani, trnjem opasajući? Čudesan ovo je dan, jer minu stotinu ljeta otkako vlada san sred ovog tužnog svijeta. Uđite, kraljeviću, jer ja sam ona vila što je još na rođenju princeze dobre bila. Doista, desi se čudo. Kraljević konja sjaše, poskoči gotovo ludo, ko da ga netko goni. A pred njim strašno trnje na obje strane se skloni i ruka nepoznata otvori redom sva vrata. Ubrzo on se nađe sred ogromne dvorane, gdje naglo stane od čuda da se snađe. Ko usred mrke noći sve dubokim snom sniva i nigdje nije moći vidjeti bića živa. O, gdje je? Gdje je? Gdje je? Gdje je? Gdje je? Gdje je? Zapita glasno, a odjekne tek jeka. Ovdje nema. Ovdje nema. Gdje si, kraljevno lijepa? Gdje si, kraljevno lijepa? Poleti zatim gore stepenicama uskim što vode prema kuli i spazi Trnoružicu, najljepši lik usnuli. Kao začaran stade i na koljena pade i čelo joj poljubi i ona se polako iz vjekovnog sna probudi. Oprostite, molim. Zadrijemala sam, a svećanost još traje. To nije lijepo od mene. A ona žena, gdje je? Kraljević nema riječi i kao usnu gleda obraze njene malko zarumenjene. I tako siđu dolje, a u sjajnoj dvorani sve kao prije. Kao da se ništa, baš ništa zbilo nije. Muzika dalje svira i svud je opet slika radosna, živa. Opet su veseli svi. U staji ržu konji, dvorištem trče psi i muhe zrakom lete, a golubovi s kule na prozor slete. U peći gori vatra i dim se krovom plete. Pečenje opet svrči, juha se pjeni, a kolači medeni tek što nisu pečeni. Glavni se kuhar sjeti da treba da se ljuti, pa s kuhačom poleti na malog pomoćnika, ali ga promaši srećom, jer ovaj zaklon nađe za nekom punom vrećom. I vjetar se probudi i nastavi da piri, i ruže opet procvatu i svaka slatko zamiri. Ali još jače od ruža ubogom gladnom mišu slatkiši zamirišu, pa u kuhinju trkne da zasladi brke. Al kao da se glazba opet glasnije javlja, a njezini su zvuci prepuni sreće i slavlja. U slavu krasnog para, Trnoružice i Kraljevića, glazba je svečano svirala i svatko je razdragan bio, kad je kralj iznenada za večerom objavio. Uzvanici uvaženi i moji gosti mili, čast mi je objaviti da su se Kraljević dični i naša kćerka draga zaručili. Zaručili. Kraljica ne bi smjela svom srcu maha dati, ali ipak nije mogla majčinske suze sreće pred svima zadržati. A zatim su još na molbu kraljice i kralja, kad svjetiljke sve sinu, zaručnici sretni pjesmicu zapjevali, što su je na brzinu zajedno uvježbali. Pa kad još poslušamo pjevanje Trnoružice i Kraljevića, svi neka znamo
da kraju svom je stigla i ova naša priča. Divno je kad u vrtu procvate rumena ruža, ali još se ljepši pogled na ruže dvije pruža. La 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 la. Zavijuga, ali još je ljepše kad se s njom spoji staza druga. La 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 la. Kad se svatko nad srećom svojom veseli, ali još je ljepše kad se i sreća s drugim dijeli.